Da, misliš li ti da, su, da se svi boje dole Turcide ili da je to samo floskula? Šta ja znam. Imaš li ti prijatelja u Turcidi? Ima. Pričaš s njima? Da. Šta ti kažu ovaj? Pa podijeljeno je to. Turcida kompleksno ima puno, dosta. Turcida ima puno frakcija svoje. Znaš, i dosta su one podijeljenje u zadnje vrijeme. Znaš, događaju se neke stvari koje nisu baš, ne znam, vrlo je simptomatično, ne znam, taj, i taj recimo proglas na proslavu rođendana. Znaš, spomenuli se neke akcije hvale vrijedne Turcide, ali se nije spomenulo neko vrijeme tamo prije ovih momaka, ni Domovinskog rata, ni sudioništva u Domovinskom ratu, ni hrvatskog nacionalizma koji je kroz Turcidu zračio prije 90-ih kao otpor onom režimu. To se nije spominjalo, ali to je isto Turcida. To je isto Turcida na koju treba biti ponosan. Pogotovo mi koji smo Hrvati, domoljubi, koji se osjećamo ili pripadnicima ove desne struje, opcije i koji jače i više osjećamo te stvari. Znaš, te su stvari negdje izostavljene ovim putem, ali oni će najbolje sami između sebe znati šta je razlog tome. Mislim da je nama svima jasno ko, ja ne bih rekao vodi, ko nam manipulira Hajdukom. To je udruga Naš Hajduk. To je udruga koja je krenula s jednim lijepim ciljem, s jednim lijepim motivom, koji se u potpunosti izopačio tim putem, jer otkad nema pokojnog Žana tamo, stvari su krenule strmoglavo i u suprotnom pravcu od onog kako je to bilo planirano. Nije nikad bilo planirano da se Naš Hajduk petlja u odlučivanje, da direktivama mijenja trenere, da odlučuje ko će se s kim družiti, ko je dobro došao klubu, ko ne. Hajduk je uvijek bio klub otvorenih vrata. Za sve one koji su ga htjeli posjetiti, za sve one koji su se htjeli zbližiti s njim, za sve one koji su htjeli imati drugačije mišljenje. Na kraju krajeva. Hajduk je postao klub jednosmjerne ulice. I kogod ne ide tom ulicom, nije dobro došao i proglašen je neprijateljem. A to ne bi smio biti jedan sportski kolektiv, pogotovo Hajduk. Kako bi ti ustrojio Hajduk? Šta bi ti popravio Hajduku? Što misliš da može pomoći Hajduku? U ovom momentu pričali smo s Vulićem neki dan, a i mislim pa da se većina... Rekao sam ti malo prije što je recept. Domaći trener, gro domaćih igrača, jaka škola baluna, kvalitetni, iskusni treneri u školi baluna, ne nekakve priče sa strane koji ne razumu šta je Hajdukov mentalitet, šta stvara Hajdukovog igrača i kakav Hajdukov igrač mora biti. Mi zadnjih 5-6 godina dovodimo nebrojene mlade trenere koji vrlo malo iskustva imaju, koji nose laptop ispod ruke i koji misle da im je rješenje u laptopu. Ma nije. Ne možeš ti u Hajdukovoj školi nogometa stvarati kalup igrače da svi budu isti. To nije Hajduk. Hajduk je uvijek bio klub koji je razvijao individualnost i poseban talenat koji smo svi mi imali, koji je bio prepoznat u samom početku. Nije ga niko gušio. Nije nas niko mijenjao da budemo svi isti. Nego su nam razvijali sve ono što je trebalo razviti po pitanju fizičkih predispozicija igrača i kapaciteta, a pustili su nas da se igrački razvijemo i usavršavali nas.